više je nego očito da masoni i tajne službe upravljaju svijetom i da su sad procijenile da je došlo vrijeme da nas zastraše. Oj, korona je, policija, vojska. I mi smo naravno krivi za tu koronu jer nismo bili dovoljno dobri, dovoljno poslušni. E sad moramo pognuti glave i moramo biti klečeći štakori pred masonima, tajnim špijunima, pohlepnim nepotistima i klijentelistima koji će nas za uši navlačiti i kad nam daju mrvice, mi ćemo mahati repekom kao bijedne buvljive džukele. Zapamtite, dame i gospodo, to je samo virus. Nitko ne pada mrtav po ulicama. To se događa, događalo se. Imamo zdravstvene službe, imamo doktore, to je njihov posao. Problem je druge vrste, dame i gospodo. U Bjelorusiji, provjeravao sam, gdje živi manje od 10 milijuna ljudi, ima 29 mrtvih, a kod nas, gdje živi 3 milijuna i 800, ima 25 mrtvih. Dva dana, kaže, radikalno pada broj mrtvih u Švedskoj. E vidite, dame i gospodo, postavlja se jedno pitanje. Jedna Švedska ima avioindustriju, ima autoindustriju, ima vojnu industriju, vade naftu i plin, ne baš toliko ko Norvežani. Ljudi žive. Oni su rekli, Švedska mora raditi. Mi ne možemo zablokirati cijelu Švedsku i crknuti od gladi. Što smo mi napravili, dame i gospodo? Ono malo što smo imali, dakle imamo šta, turizam, uslužne djelatnosti. Ok, turizam, razumijem, korona je proširila se po Europi pa neće ti niko doći. Ali da si morao uništiti bakice na placu, zatvoriti tržnice da bi nas izručio trgovinskim centrima, da si morao zatvoriti sve te jadne trgovce, nekakve vlasnike, nekakvih kafića i restorana, ti si time, budući da drugo nemaš, dakle ti nemaš avio industriju, ovo ono što sam nabrojao da imaju Šveđani, znači ti si neznanjem ili ne daj Bože namjerom uništio ono malo hrvatskog gospodarstva. Zašto si to napravio? Neznanje te ne opravdava. A ako si svjesno to napravio, pa ti si vele izdajnik. Ti si zaslužio da te se uhapsi i da te se osudi i da te se pita, kao što se možda i onaj islandski bankar što se proseravao i presipao iz šupljeg u prazno pa izazvao bankrot Islanda, možda i on ništa nije znao ili je možda potpuno svjesno igrao na tu kartu. Što je to se ticalo islandskih sudaca koji su ga osudili na 7 godina robije i još mu dali 10 godina poslije toga zabrane djelovanja u struci? Dame i gospodo, država je država, narod je narod, s tim se ne igra, to nisu dječje igračke, to nisu Lego kocke. Ili neznanje, ili znanje, a svjesno sa ciljem da uništiš. E, kume dragi, neš se ti izvuć manje nego bankari u Islandu. Nemoj imati iluzija da ćeš samo tako proći, jer dovoljno ste vi zagovnali, dovoljno ste vi uništili ljudi u ovoj zemlji, dovoljno ste prognali ljudi u inozemstvu, e jednog dana ćete odgovarati, sad je vrijeme za to.